U lijepom broju okupili su se župljani drage u župnoj crkvi Svetog Antuna Opata kako bi proslavili blagdan nebeskog zaštitnika župe. Svečano liturgijsko slavlje predvodio je riječki nadbiskup Mate Uzinić u zajedništvu s drugim svećenicima. U propovjedi je istaknuo kako je Sveti Antun Opata ostavio sve i krenuo za Isusom, te kako u povijesti crkve postao poticaj i poziv mnogima da to učine na sličan način. Iz njegovog pustinjačkog života nastalo je monaštvo, a kasnije redovništvo. To je odaziv na radikalan način, do kraja, potpuno se odazvati na Isusov poziv. Danas bi se mnogima takvo odricanje činilo čudnim, netko bi ga nazvao i fundamentalizmom. Moguće i tako razumjeti doslovno tumačenje svetopisamskih tekstova i traženje da ih se primjeni na doslovan način, što može izazvati određene fundamentalističke poticaje i težnje. Razlika između radikalnog nasljedovanja evanđelja, kakvo nam pokazuje svojim primjerom Sveti Antun, i fundamentalističkog razumijevanja Svetog pisma i evanđelja u tome što onaj tko je fundamentalist sa onim pologom Svetog pisma želi mijenjati druge, a onaj tko radikalno prihvaća evanđelje mijenja ponajprije samoga sebe, a onda nakon što samog sebe promijeni postaje poticaj i drugima za promjenu. I evo to je ono što se dogodilo Svetom Antunu. On je promijenio sebe radikalno prihvaćajući Isusove poruke i postaje onda jedno zrno koje je izrodilo veličanstvenim plodovima i dalje rađa u povijesti crkve. Onih koji su slično kao i on, ne fundamentalistički, nego radikalno razumijevali Isusove poruke i te poruke primjenjivali u vlastitom životu, prihvaćajući Isusa i nasljedujući Isusa na radikalan način. Sve ono što nas priječi u nasljedovanju Isusa postaje bogatstvo koje moramo ostaviti i radikalno ga se odreći da bismo Krista mogli slijediti i da bismo mogli biti sveti. Nadbiskup je vjernike potaknuo na propitivanje o tome što svakoga od nas priječi u nasljedovanju Krista. Zagledanju Svetog Antuna, a prije njega u Isusa, trebamo se toga odreći kako bismo mogli doista biti njegovi učenici. Što je to čega se ja u tom svom odnosu prema onoj vjeri koju sam primio i na koju sam pozvan, trebam odreći da bi mogao doista biti u ljubavi za braću i sestre i biti onaj koji ide za Isusom, koji je doista njegov učenik. Ne znam što će tko od nas pronaći kao prepreku da bi bio potpuno Isusov. No važno je da kad to pronađemo, napravimo radikalan iskorak i da ostavimo sve i krenemo za Isusom. Jer onaj poziv koji je Bog uputio preko Mojsija je zapravo poziv svakog od nas, i mene kao vašeg biskupa i vašeg župnika i drugih svećenika i posvećenih osoba i vas vjernika, a to je onaj poziv budite sveti kao što sam ja svet. I zapravo jedini promašaj koji nam se može dogoditi je to da ne budemo sveti. Na kraju svete mise župni upravitelj Marinko Kajić predmolio je litanije Svetom Antunu Opatu, a misno slavlje zaključeno je ophodom oko oltara Svetog Antuna.